Ostajemo još malo u Hercegovini iz koje smo dobili dobru gospodarsku vijest o velikom stranom ulaganju u obnovljive izvore energije. Kineski su ulagači potpisali ugovor o investiranju 150 milijuna eura u gradnju vjetroelektrane u općini Tomislavgrad, koja će ujedno biti i prva te snage u BiH. Herceg-Bosanska županija ima idealne uvjete za pretvaranje energije vjetra u električnu energiju, pa je federalna vlada već odobrila i gradnju vjetroelektrane u Kupresu. Miljenko Karačić. U daljini se nazire vjetroelektrana Kamensko u susjednoj Republici Hrvatskoj. Slična bi uskoro trebala niknuti i s ove strane granice iznad Brišnika u općini Tomislavgrad. Još od 2007. o njezinu podizanju razmišlja poduzetnik Mate Dukić i priprema teren. Visoka stanica za mjerenje brzine vjetra bilježi odlične podatke. Sam put do ishođenja dozvola, potvrda koje kakvih borbi sa administracijom i institucijama i čega sve ne već. Jednostavno krenuli smo u nešto nepoznato. Zakonske regulative nije bilo, zakona o obnovljivim izvorima nije bilo. Ajde, sad se to u neko vrijeme dolazi sve na svoje. Reguliraju se zakoni, tako da ajmo reći, može se reći sad da je, ima neke osnove za dalju rađu. Dug je bio Dukićev put u prikupljanju dokumentacije i traženju potrebnih dozvola na različitim adresama. No njegov ozbiljan pristup i odlučnost prepoznali su kineski ulagači. Dogovor je brzo postignut, a u Mostaru je potpisan i dokument kojim se ulazi u posao vrijedan više od 150 milijuna eura. Naše kompanije imaju uspjeha u području obnovljivih izvora energije u Južnoj Americi, Africi, Aziji i cijelom svijetu. Ovakvim projektima treba snažna potpora vlade. Očekujemo je i ovdje. S prostora buduće vjetroelektrane puca pogled na cijelo Duvanjsko polje, ali otvara i vidike na još nekoliko sličnih projekata. Sada će svim budućim ulagačima biti lakše. Za općinu Tomislavgrad, koja je izrazito prirodno bogata resursom vjetra, je ovo jedan od kapitalnih projekata, jer na osnovu proizvodnje mi imamo ugovor o međusobnoj suradnji sa poduzećem Gradina Tomislavgrad i općinski proračun će biti bogatiji za određen dio novaca. Ne samo za općinu Tomislavgrad, nego naravno i za našu županiju i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer svima onima koji su sumnjali da se u Bosni i Hercegovini može nešto napraviti, mi danas kažemo, vidite da može. Ovakvi projekti otvaraju nove perspektive prostranoj Herceg-Bosanskoj županiji iz koje se ljudi i dalje iseljavaju. Raspolažemo sa velikim količinama, ovo što je rekao i načelnik, i vjetra, i vode, i sunca, i biomase, a imamo tako isto i one prvog dijela tehnologije, što bi rekli, a to je ugljen. Međutim, ne treba bježati ni od ugljena kao mogućega izvora za proizvodnju energije, jer svi znamo da treba nam i stabilan izvor energije koji može da primi sve ovo o čemu mi govorimo. Isto tako, Herceg-Bosanska županija raspolaže i sa nekim drugim resursima za koje mogu sigurno biti zainteresirani i ove kompanije iz Narodne Republike Kine, odnosno korporacije. Prva vjetroelektrana u BiH bila bi snage 112 megavata i trebala bi biti gotova do 2017. godine. Prvi korak je osnivanje zajedničke kompanije, tvrtke koja bi krenula u posao, a kineske kompanije uložile bi u nju 90% kapitala, domaći ulagač ostatak. Velika prednost u gradnji bit će građevinska logistika domaćeg ulagača i blizina dalekovoda kojim će se proizvedena struja distribuirati na tržište. Federalna vlada dala je suglasnost i za vjetroelektrane snage 480 MW u Kupresu. Na neki način otvaramo prostor i na neki put kojim će otvoriti da investitori iz Kine puno više dolazi u Bosnu i Hercegovinu, investiraju, a znamo da nam je potrebito što više radnih mjesta i više investicija u gospodarstvo. Nadamo se da ćemo ovim projektom dati doprinos razvoju BiH, ali i zaštiti okoliša, jer je proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora u BiH do sad bila zanemariva. Proizvodnja energije iz obnovljivih izvora u skladu je s Pariškim protokolom o smanjenju emisije ugljičnog dioksida i pridonosi smanjenju negativnog utjecaja klimatskih promjena koje su očito zahvatile i ove prostore. S druge strane, ovakvi projekt izazov su i mladim stručnim ljudima, prije svega inženjerima, da svoja znanja ulože u razvoj vlastitog kraja.
Stoga bi uspješna izgradnja prve vjetroelektrane bila od iznimne važnosti i za slične projekte koji se u budućnosti planiraju i na drugim područjima Bosne i Hercegovine.